Nun Frau Kollegin Tomasić. Hvala lijepa. Problem nezaposlenosti postaje sve veće opterećenje na nivou Unije, a u nekolicini država članica, među kojima je i Hrvatska, potrebne su opsežne strukturne reforme kako bi se riješilo to goruće pitanje. Neke od tih reformi vezane su upravo uz obrazovni sustav. Posebno ću naglasiti problem prilagodbe javnih obrazovnih ustanova stvarnim potrebama tržišta rada, što dovodi do paradoksa da se javnim novcem proizvode prekobrojni visokokvalificirani kadrovi koje potom država mora uzdržavati jer nisu u mogućnosti pronaći posao u Hrvatskoj, ali ni ući u proces prekvalifikacije. Iz tog razloga podržavam predloženo uvođenje partnerstva između obrazovnih ustanova i privatnog sektora. No, još jednom ću istaknuti da mobilnost na kojoj se inzistira nije rješenje, jer će time siromašnije države članice ostati bez stručnjaka i mladog stanovništva. Hrvatska bi tako postala park prirode na rubu Unije, što je nedopustivo. Držim kako je najbolje rješenje poticanje reformi javnog obrazovnog sustava kako bi isti bio komplementaran s tržištem rada matične države, čime bismo nacionalne stručnjake zadržali u njihovoj domovini. Hvala lijepa.